bliže Bogu. John Bevere. Život u bliskom zajedništvu sa Bogom. 14. poglavlje. Bliže Bogu. Morate se usuditi doći bliže Bogu, jer vam je On uputio vječni poziv. U ovom ću posljednjem poglavlju raspravljati pitanje praktične strane pristupanja onome tko nas jako voli. Da, sa ovim možemo usporediti davanje uputa mladoženji o tome kako imati zajedništvo u bračnoj ložnici. U tom slučaju možete savjetovati samo do određene granice, a sve ostalo mora proisteći iz srca, a u tome se i krije ljepota bliskog zajedništva. Ono cvjeta i proizilazi iz našeg srca. To nije naučena stvar našeg uma. Kad pristupamo Gospodinu, moramo imati na umu da smo stvoreni na njegovu sliku. Kao što se naši osjećaji razlikuju, tako se razlikuju i njegovi. Isto kao što mi moramo biti osjetljivi na raspoloženje svoga prijatelja, tako moramo biti osjetljivi na raspoloženje svoga Gospodina. Naprimjer, postoji vrijeme kada u njegovu prisutnost dolazimo sa pjesmama, a drugi put u suzama. Vrijeme kada dolazimo odvažno i vrijeme kada drhtimo pred njime. Iskusit ćemo vrijeme smijeha i vrijeme plača, vrijeme ratovanja protiv sila tame kad nam on pomaže, kao i vrijeme mira i spokoja u njegovoj predivnoj prisutnosti. Primjer za ovaj posljednji kontrast bio bi dom kojem prijete banditi. Pretpostavimo da kriminalci nastoje provaliti u kuću razbijajući stražnja vrata. Zamislite da u tom trenutku jedan od sinova pristupi svome ocu koji traži nekakvo oružje i kaže mu: "Tata, ja mislim da si ti najbolji tata. Ti nam daješ svu potrebnu opskrbu, ti si fora i tako si pametan." Otac će grubo prekinuti sina i reći mu: "Ovo nije vrijeme da mi govoriš o svojim osjećajima. Idi uzmi svoju palicu za bejzbol i krenimo zajedno u stražnji dio kuće." Morate znati da smo mi, crkva Isusa Krista, Božja kuća. Postoje stvarni neprijatelji. Bilo je dana kada sam ušao u molitvu, a duh me je sveti pozivao u borbu. Načini na koji me vodio u bitku također su se razlikovali. Proklamirao bih riječ, snažno bih molio u duhu ili čak pjevao ratničke pjesme. Ne samo da moramo biti osjetljivi na atmosferu, već i osjetljivi i na to kako ostvariti ono što Bog želi. No, vratimo se našem primjeru. Pogledajmo sad stvar sa druge strane. Zamislite isto domaćinstvo, sve je dobro, a otac se odmara kraj kamina. Ovoga puta sin dođe s kacigom na glavi i bejzbol palicom u rukama vičući: "Udrimo ih, tata." Otac bi ga pogledao i rekao: "Sine, sve je u redu. Zašto ne sjedneš kraj mene da uživamo što smo zajedno?" Siguran sam da već sada možete zamisliti mnogo različitih scena koje imamo s onima sa kojima živimo. Postoje dakle različita vremena i sezone molitve. Sveto pismo govori o svima navedenima i još daleko više od toga. Ključ leži u poznavanju onoga što je na Božjem srcu u određenom trenutku. Božji interesi. Kako se osjećate ako vam prijatelj stalno dolazi imajući samo svoje interese na umu? Kako se otac osjeća ako mu sin stalno dolazi s nekakvim svojim zahtjevima? Hoćete li otvoriti svoje srce ljudima koji su sebični ili nemaju baš nikakvog suosjećanja? Želimo li dotaknuti Božje srce, moramo težiti za spoznavanjem njegovih želja i potreba. O da, želja! Premda on jeste svemoćni, svesilni Bog kojemu ništa ne nedostaje, on je ipak ljudima dao slobodnu volju i određenu slobodu na ovoj zemlji. Čineći tako, postao je ranjiv. Zbog čovječijeg pada u grijeh i sila tame koje zavode, zarobljavaju i muče, postoje mnogi koji su u potrebi i koji pate. On žudi za time da se pokrene u njihovu korist i čeka na ljude koji će vapiti u njihovo ime. To je razlog zbog kojeg je Gospodin tako blizak onima koji zastupaju i donose pomoć milosti ljudima koji pate. Isus je rekao na prijestolju svoje slave:
jer bijah gladan i dadoste mi jesti, bijah žedan i napojiste me, bijah putnik i primiste me, bijah go i obukoste me, bijah bolestan i pohodiste me, bijah u tamnici i dođoste k meni. Matej poglavlje 25, stihovi 35 i 36. Ovdje gospodin slave, onaj tko posjeduje svu vlast i silu u svemiru, govori da je bio u potrebi. Njegova je potreba naša potreba, potreba onih koje on voli. Jer gospodin veli, zaista kažem vam, meni ste učinili koliko ste učinili jednomu od ove moje najmanje braće. Stih 40. Oni koji zastupaju, pomažu u naravi, propovjedaju oslobađajući riječ Božiju, iscjeljuju rane Božjom silom i tako dalje i tako dalje. Dakle, oni će Božje srce naći brže od bilo koga drugog. U jednom je trenutku Božji narod marljivo dolazio k njemu, tako Bog o njima kaže. Dan za danom oni mene traže i žele znati moje putove. Izaija 58, stih 2. Međutim, Bog nije odgovarao na to. Narod se počeo pitati zbog čega im se Bog ne približava. Nisu mogli shvatiti zbog čega ne odgovara na njihove molitve. Zatim Bog veli. Reći ću vam zašto. To je zato jer živite sami za sebe, čak i onda kad postite. Smatrate kako imate pravo na rad nagoniti svoje radnike. Kakve koristi od posla kad se i dalje svađate i borite među sobom. Izaija 58, stihovi 3 i 4. Zapazite da su se svađali i borili među sobom, a sad se vratimo na stih stjegonošu ove knjige. Približite se k Bogu, pa će se i On približiti k vama. Zapazite što je Jakov napisao na početku poglavlja. Zar nije ovo? Odakle borbe i odakle svađe među vama? Zar ne odavde? Od vaših požuda što se bore u vašim udovima. Želite i nemate, tada ubijate. Strastveno žudite i ne možete postići, tada se borite i ratujete. Nemate jer ne molite. Molite, a ne dobivate, jer molite s grešnom nakanom da to potrošite u svojim požudama. Preljubničke duše, pokorite se Bogu. Oduprite se đavlu, pa će pobjeći od vas. Približite se k Bogu, pa će se i On približiti k vama. Jakov 4, stihovi od 1 do 8. Dakle, to je to. Ovdje imamo prvi praktični korak. Moramo izgubiti svoje živote zbog njega i evanđelja. Moramo živjeti za njegove želje. Moramo ljubiti ono što on ljubi i mrziti ono što on mrzi. Ono što je njemu važno mora postati nama važno, a ono što njemu nije toliko važno, ni nama ne treba biti toliko važno. Moramo imati njegovo srce. Znači li to da u svojim životima više nećemo imati vrijeme za naše osobno osvježenje? Znači li to da Bog zabranjuje svom narodu zabavu i odmor? Apsolutno ne. Biblija nam veli da nam Bog sve obilno daje na uživanje. 1. Timoteju 6, stih 17. Ovdje se govori da ispunjavanjem vlastitih želja na račun njegovih gubimo dodir sa njegovim srcem. Postoje oni koji vjeruju da ne ispunjavamo Božje želje ukoliko ne pomažemo siromašnima. Ako je to istina, zašto je onda Petar rekao kad je trebalo pomoći udovicama? Nije pravo da mi ostavimo riječ Božiju pa da služimo za stolovima. Radije pronađite, braćo, među sobom 7 ljudi na dobru glasu, punih duha i mudrosti, pa ćemo njih postaviti nad tim poslom, a mi ćemo se potpuno posvetiti molitvi i službi propovjedanja. Djela apostolska 6, stihovi od 2 do 4. Petar je shvatio da postoje ljudi koji mogu ispuniti potrebe siromašnih tako da im daju riječ Božiju i oni drugi koji mogu ispuniti njihove naravne potrebe. Svima je njima jedna stvar zajednička. Oni ispunjavaju Isusovu potrebu, kad bijah gladan, nahraniste me. Ljudi kojima je gospodinov interes na srcu puno će lakše pristupiti gospodinu. Mojsije je bio takav čovjek jer je Božji narod vodio imajući Božji interes na umu, bio je osjetljiv za Božje srce
i uživao u dubokom zajedništvu sa Bogom. Bog je govorio o Jošuji koji je bio dobar vođa, rekavši: branio je pravo siromaha i jadnika i zato mu bješe dobro. Zar ne znači to mene poznavati, riječ je Jahvina, kako čitamo u Jeremiji 22 stih 16. Ljudi koji svoje službe obavljaju dobro, bilo da pomažu, upravljaju, poučavaju, rukovode, daju i tako dalje, puno će lakše doći bliže Bogu od onih čije živote, čak i službe, pokreću njihovi vlastiti programi. Kao što je sam Bog rekao, zar ne znači to mene poznavati? Doći bliže Bogu i slušati. Sljedeći praktični naputak koji možemo dati onima koji žele doći bliže ka učitelju može se naći u ovim stihovima. Kad odlaziš u Božji dom, pazi na korake svoje. Priđi da mogneš čuti. Žrtva je valjanija nego prinos luđaka, jer oni i ne znaju da čine zlo. Ne nagli ustima svojim i ne žuri se s riječima pred Bogom, jer je Bog na nebu, a ti si na zemlji. Zato štedi svoje riječi. San dolazi od mnogih briga, a lud govor od mnoštva riječi. Propovjednik 4.17 i 5 stihovi 1 do 2. Odvojimo prvi dio ovih stihova. U Bibliji New King James Version čitamo: radije dođi bliže kako bi čuo nego da daješ prinos luđaka. Ustanovio sam da ima puno ljudi koji k Bogu dolaze tako da govore ili pjevaju. Ne kažem da to ne valja. Valja. Međutim, otkrio sam da pristupam k njemu daleko uspješnije kada dolazim u tišini i slušam prije negoli izgovorim riječ ili pjevam pjesmu slavljenja. Nedavno sam se sreo sa pastorom jedne velike i moćne crkve. Dok smo ručali, rekao mi je: Johne, došao sam na mjesto gdje kažem Gospodinu. Umoran sam od toga da svako jutro ulazim u ovu sobu i čujem sebe kako govorim, a nema odgovora. Eto, od sada ću svako jutro, sve dok mi ti ne progovoriš, dolaziti u ovu sobu i slušati. Tako je prošlo nekoliko jutara za redom, jer je Bog testirao iskrenost njegovog srca, dok jednog jutra nije ušao u svoju sobu i odjednom mu je Duh Sveti počeo govoriti. Tada mu je Bog dao najveća i najsnažnija otkrivenja koja je do tada dobio, a on ih je objavljivao svojoj crkvi nekoliko tjedana. Njegov se molitveni život iz temelja promijenio. Isto tako, naučio sam da je jedan vrlo moćan način dolaska u Božju prisutnost uzeti i čitati Bibliju, naročito psalme ili Novi Zavjet. Ne treba uzeti mnogo stihova, već jedan, a ponekad čak i pola stiha, te misliti o njemu, zatim polako čitati drugi. Božija će se prisutnost na kraju očitovati. Tada prestanem čitati i usredotočim se na njega, te mu dopustim da me uči i pokazuje mi buduće. U svakom je slučaju bolje i učinkovitije doći u njegovu prisutnost da bi se čulo prije nego li se počne govoriti. Nekada bih znao doći prije službe slavljenja, umiriti svoj um i potražiti u svom duhu Duha Božjega kako bih osjetio što on želi ili kakvo je njegovo raspoloženje. Tada bih počeo pjevati zajedno sa timom za slavljenje. No, neki puta bude sasvim drugačije, pa ja odmah pristupim sa zahvaljivanjem, slavljenjem ili radošću koja teče kroz moje srce. To je kao da mi Duh Božji kaže: idemo. Naime, Biblija veli: pred lice mu stupimo sa hvalama, kličimo mu u pjesmama. Psalam 95 stih 2. I još: služite Jahvi u veselju, pred lice mu dođite s radosnim klicanjem. Psalam 100. Stih 2. Ovdje imamo stihove koji nas potiču da u Božju prisutnost dođemo s pjevanjem i hvalama, dok nas prethodni stih potiče da dođemo kako bismo čuli. Sve se svodi na to da budemo osjetljivi na Duha Svetoga. Isto kao što ne možete reći čovjeku kako će korak po korak voditi ljubav sa svojom ženom, tako je i sa našim dolaskom u blisko zajedništvo sa Gospodinom.
Možete li zamisliti mladoženju kako dolazi k svojoj mladoj ženi da bi vodio ljubav sa njom, držeći u rukama karticu sa uputama? On čita sa kartice. Korak broj 1. Reci joj da je lijepa. Korak broj 2. Prođi rukom kroz njezinu kosu. Korak broj 3. Ugasi svjetlo. Korak broj 4. Oh, ne mogu to pročitati, mrak je. Moram uzeti bateriju. Kakva smijurija. Pa ipak, tako su smiješnom neki učinili molitvu. Sami su sebi oduzeli sposobnost da dodiruju i osjete Božje srce. Molim vas, nemojte me pogrešno razumjeti. Postoje određene smjernice u Svetome pismu koje trebamo slijediti, no moramo pristupiti uz pomoć Božjeg duha. Biblija nam naime veli, jer slovo ubija, a duh oživljuje. 2. Korinćanima 3, stih 6. Tako nas duh Božji može voditi da zastupamo, pjevamo, kličemo, vapimo, budemo tihi i tako dalje, i tako dalje. Upozoreni smo na još jednu stvar, a to je da ne budemo brzopleti sa našim zahtjevima ili riječima. Čak nam i naši naravni odnosi to pokazuju. Kad netko previše govori, tada se jednostavno isključimo i ne slušamo više. Međutim, kad osoba mudro bira riječi, pažljivo slušamo čak i ako često govori. Zbog toga u molitvi većinu vremena provedem šutjeći, moleći u jezicima ili izgovarajući Božju riječ. Znam da kad molim u jezicima, molim Božju savršenu volju. Duh Sveti daje mi riječi koje govorim svome Ocu u Isusovo ime. Kad sam u duhu, ne mogu moliti pogrešno ili govoriti isprazne riječi. Kad govorim njegovu pisanu riječ, moje se cijelo biće izgrađuje, što uključuje i moj um. Zbog toga je molitva u razumijevanju jednako tako važna. Međutim, kad znam da sam u njegovoj prisutnosti i kad slušam, tada dolazi otkrivenje, razumijevanje i mudrost. Toliko je važno da Bogu ostavimo vremena kako bi nam govorio. Možete li zamisliti osobu koja svaki put kad vam dođe blizu govori bez prestanka, ne dajući vama priliku da izgovorite ni jednu jedinu riječ? Mislim da se i s nama Duh Sveti ponekad tako osjeća. Trebamo slušati kao što trebamo i govoriti. Upamtite, molitva je dijalog, a ne monolog. Mnogostruki načini udjeljivanja. Kad se Bog približi k nama, On tada otkriva samoga sebe kao i svoje putove. On nam pokazuje velike i nedokučive stvari o kojima ništa ne znamo, kako čitamo u Jeremiji 33:3. Ključ za razumijevanje ovoga je shvaćanje kako postoje različiti načini na koje će nam On udjeliti stvari kad dođe k nama. Ponekad ćemo ga čuti govoriti. To može biti snažan glas u našem srcu koji se ponekad može činiti čujno izgovorenim glasom koji smo čuli svojim naravnim ušima. Ili to može biti tih, miran glas duboko u našim srcima koji je, kao i svi drugi Božji načini, popraćen njegovim mirom i uvijek je u skladu sa Svetim pismom. Ponekad će nam on govoriti kroz nekog drugog vjernika ili voditelja. Dok ga slušamo ili čitamo ono što je napisao, u našim srcima dođe do eksplozije. Isto tako Bog može odlučiti da nam govori kroz san ili viziju. Drugi put, a uvidio sam da je to vrlo često, jednostavno ćemo znati stvari koje prije nismo znali. Vrlo često se dogodi i to da On stavi svoju riječ u nas i ona ne bude otkrivena sve dok ne progovorimo. Kad otvorimo svoja usta i počnemo govoriti, prosvjetljenje jednostavno dođe. Petar je to iskusio na 50. dan. Prije nego li je prisutnost Božja došla na njega, on je stvarno imao samo mentalno znanje riječi Božje, osim onog otkrivenja kojeg mu je Bog dao o tome da je Isus Krist. Osim tog otkrivenja, Petar je više ili manje pregrizao jezik svaki put kad bi otvorio usta i govorio o duhovnim stvarima. Dok je bio u gornjoj sobi,
on je pokušao obaviti nekakvo duhovno administriranje u vezi sa zamjenom za judu. Po plodu koji je to donijelo, bilo je očito da je stvar bila preuranjena. Kasnije će Pavao reći za samoga sebe da je bio rođen kao nedonošče. 1. Korinćanima 15.9. Čini se da je Pavao bio Božji odabir kao zamjena za judu, a ne Petrov preuranjeni pokušaj da odabere Božjeg čovjeka bacanjem kocke. Zapravo čini se da je Petar u duhovnom smislu bio stalno izvan toka. Međutim, jednom kad mu se Bog približio, u trenutku on je počeo govoriti duboku i snažnu poruku iz Joela i drugih dijelova Svetoga pisma, objašnjavajući što se upravo dogodilo s onih 120 ljudi u gornjoj sobi. Petar nije imao vremena da bi to proučio i došao do takvog uvida u poruci u samo nekoliko trenutaka prije okupljanja mnoštva. On je sada govorio trenutačno, imao je znanje koje nikad prije nije imao. Ne samo Petar, nego su i svi drugi isto tako u par trenutaka nakon što je Božja prisutnost došla na njih, počeli govoriti o veličanstvenim Božjim djelima. Vidi knjigu Djela apostolska 2.11. Postoje dakle različiti načini na koje nam Bog udjeljuje kad dođe blizu nas, no jedna je stvar sigurna. Nakon svakog puta kad nam se Bog približio, više nismo ostajali isti. Završna riječ. Kao što smo naveli u prvom poglavlju ove knjige, namjena ove knjige nije poruka kako, jer blisko zajedništvo nikad ne može biti nekakav utvrđeni postupak. Ne, ona je zamišljena da bude karta sa blagom koja vodi do Božijeg srca. Vjerujem da je ovo proročka poruka, poziv njegovog srca svima nama za kojima Bog tako silno i strastveno žudi. Budemo li uložili trud i vrijeme da slijedimo kartu Božje riječi pokazane u ovoj knjizi, sigurno ćemo dospjeti u Božju prisutnost i upoznati njegovo srce. Jer imajte na umu kako njegovo obećanje da će se približiti k nama, ako se mi, svakako pojedinačno, približimo k njemu, nije nekakav scenarij pokušaja i promašaja, već prije obećanje sadržano u njegovoj riječi koje će on uvijek častiti i nikada se neće od njega odvratiti. Dopustite mi da ovu knjigu dovršim sa još nekoliko stihova koji će vas nadahnuti da dođete bliže k njemu. Jer su Jahvi mrski pokvarenjaci, a prisan je sa pravednima. Izreke 3, stih 32. A meni je milina biti u Božjoj blizini. Psalam 73, stih 28. Blizu je Jahve svima koji ga prizivaju, svima koji ga zazivaju iskreno. On ispunja želje štovatelja svojih, sluša njihove vapaje i spasava ih. Jahve štiti one koji ga ljube, a zlotvore sve će zatrti. Psalam 145, stihovi 18 do 20. Pustit ću ga k sebi da mi se približi, jer tko da se usudi sam preda me, riječ je Jahvina. Jeremija 30, stih 21. Vi se možete usuditi doći bliže k Bogu, jer vas je On pozvao vječnim pozivom. Stoga se posvetite tome i postanite osoba koja prebiva u njegovoj prisutnosti. On čeka na vas. A vi? Što još čekate? Dođite bliže. Onomu koji vas može očuvati od pada i postaviti neporočne i razdragane pred njegovom slavom, jedinome Bogu koji nas je spasio po Isusu Kristu, našem gospodinu, slava, veličanstvenost, vlast i moć, kako prije svakog vremena, tako i sada i u sve vjekove. Amin. Poslanica Judina, stihovi 24 i 25.